Ako i jedna misica ruši predrasude o ljepoticama s lentom, onda je to Nikolina Klasnetić. Ovogodišnja mis sporta, uz to što oduzima dah zamavnim tijelom, isklesanim bikini fitnessom, studira pravo i piše pjesme, a bez imalo problema osvaja čak i konkurenciju. Stvarno smo bili pravi sportski dream team, jedna drugu bodrile, pomagale, ispravljale, stvarno su me cure oduševile, jer inače po izborima za mis nije baš tako, ali stvarno je vladao sportski duh. Sa samopouzdanjem pred strogim žirijem, 24-godišnja Osječanka nije imala problema, jer joj manekenskog iskustva ne nedostaje. Ja sam od 9. godina se bavila manekenstvom, do svoje negdje 19. Onda sam stala, krenula sam u bikini fitness i planiram tu i ostati. Za sve one koji se još pitaju čime se to Nikolina bavi, evo objašnjenja. To je grana bodybuildinga, znači izgradnja tijela. Bikini fitness, samo reći da to je jedna blaža verzija mišićavih žena, znači lijepo građenih, ali probitno da su one ženstvene. Znači to je sve krenulo prije nekakvih 1,5 do 2, uz veći nagovor moga dečka, ali eto, ja sam sve to voljno prihvatila i stvarno se počela zanimati za to. Od zanimanja je došla do predanog treninga koji uključuje debljanje, dijetu, vaganje svake namirnice, poseban režim prehrane i mnogo odricanja. Bodybuilding nije sport, nego je to život. Nama se 60% svodi na prehranu, 30-40% je teretana, tako da mi smo stalno u kuhinji, u vagama i u mjerenju. No dizanje impresivne kilaže nije Nikolinin jedini talent. Ova ljepotica već godinama piše pjesme. To je negdje krenulo s mojih 13-14 godina. Krenulo je bez veze, znam čak pisati u muškom rodu, znači jednostavno neka inspiracija mi dođe, ja to tad moram staviti na papir jer mi to u tom trenutku ne da mira. To je bilo od, ne znam, poezije do pjesmuljaka koje se daju otpjevati, znači nije sad neki točno žan što ja to točno pišem, nego kako mi dođe inspiracija. Nikad nije bila posvećena nikome pjesma, nego eto, samo je došla. Dok većinu pjesama sluša njezina mama, a neke ostaju skrivene u ladici, uskoro bi i šira javnost mogla čuti kako zvuče stihovi iz pera Miss sporta. Ja se nadam da će sada uskoro možda jedan glazbenik otpjevati moju pjesmu, ako da Bog. Ja eto, stvarno bi voljela tu čuti na radiju, ne samo na papiru. Među brojnim ambicijama i talentima planovi za budućnost su jasni. Svakako bih htjela ostati u svom sportu, znači ja to stvarno zavoljela i ne mogu zamisliti svoj dan da ne odem u teretanu. Planiram svakako završiti fakultet. Mislim da bi mogla čak biti u sudnici i poslije tog se obući sportski i otići u teretanu dizati utege. Nakon osvojenog prvog mjesta na natjecanju u bikini fitnessu, titule najljepše sportašice i skorog izleta u glazbene vode, ovo je čini se Nikolinina godina u kojoj bismo mogli još mnogo puta čuti njezino ime.